lika u ovo doba godine. Super, super moćna gacka. Zelenilo, plavetnilo. Jesene boje sa suncem. Fenomenalno. Još 6,3 km do cilja. Nam je start u podne i 10 minuta u Slunju. Prošli smo kroz rastoke i onda znači okrenuli prema okočcu. Ko će biti najbrži ovdje? Ko će najbolje tentirati snagu? I ko će najbolje procijeniti gdje probati pobjeći i uzeti pravac u sprintu prema cilju? Doznaćemo vrlo brzo. Trenutačno na vrhu poretka vozači u žutim dresovima iz norveške ekipe Uno X Cycling from Norway. Na 5 km do cilja, još uvijek stignete zauzeti svoje mjesto, pridružiti se ovdje uz ogradu. Pozivam sve vas da objavljujete fotografije i videe koje ste snimili, hashtage CrowRace, budite i video je, lijepe priče, najljepše razglednice iz Hrvatske. Opasan zavoj, opasan zavoj, vrlo uska cesta na ovom dijelu. Sto 30 vozača je uspjelo skrenuti i to je važna vijest da su svi tu. Jučer smo imali nešto padova u Varaždinu u borbi za pozicije na uskim gradskim ulicama. Bilo je tijesno za neke, srećom bez ozbiljnih posljedica. Do cilja. Dajte točno da čujemo još jednom. To je to. To je to. To ćemo čuti u trenutku kada budu prolazili ovdje. Povratak na glavnu cestu. Bijeli dresovi na vrhu poretka, čini se Izrael Startup Nation. Izraelska momčad, peloton se počeo polako odvajati, odnosno pucati na više manjih grupa i da vidimo tko će najbolje procijeniti taktiku i potegnuti u pravo vrijeme. Evo jednog napada momčadskog, to je belgijska ekipa koja traži svoju šansu. Pingo, Pauwels, Sosses, dakle iz Belgije, koji pokušavaju uzeti čelna mjesta ovdje. Ide i njemački P&S Metal Technic sa svoja dva vozača na vrh. Rade ovdje i Bike Exchange iz Australije. Dobar posao po desnoj strani. Zadnja 3 km i bit će tijesna završnica, to je sada posve jasno, odlučivat će možda i centimetri ovdje.